U kolektivnoj svijesti zapadne civilizacije blagdanski duh često se sažima u sliku snježne pahuljice, čak i u krajevima gdje rastu palme, a snijeg pada tek nekoliko puta u stoljeću. Takva je i Pasadena u Kaliforniji, gdje u laboratorijima Tehnološkog instituta znanost pokušava otkriti tajnu strukture snježne pahuljice. Još od René Descartes, koji je davne 1637. godine dao detaljni opis strukture kristala snijega, zakoni formiranja snježne pahuljice zanimacija su mnogih znanstvenika. Ono što i danas zbunjuje kalifornijske znanstvenike su potpuno različiti oblici pahuljice koji nastaju prvenstveno pod utjecajem različitih temperatura, ali i pod utjecajem drugih manjih faktora kao što su vlaga ili vjetar. Kao što svi zaljubljenici u Bijeli Božić znaju, snježni kristali se formiraju već na temperaturi tek nešto nižoj od ledišta. Ali s padom temperature struktura kristala se drastično mijenja. Dok je na temperaturi blizu ledišta pahuljica pločasta, par stupnjeva niže već postaje štapičasta. A na 15 stupnjeva ispod nule pahuljice opet postaju pločaste, ali i bogate razgranate strukture. Upravo te promjene nešto je što znanstvenici doista ne znaju protumačiti. Ali zahvaljujući tim promjenama sa snijegom dolazi i bogatstvo minijaturnih oblika. Ako ste negdje gdje snijeg redovito pada i s običnim povećalom možete se zabaviti proučavajući snježne pahuljice ili tražeći dvije iste. Ako pak kod vas nema snijega, uživajte u priloženim slikama.